Dobar dan svima. Sjetite se na početku ove histerije kako su vam nabijali na nos, odnosno kako su nam nabijali na nos konstantno izraz novo normalno. Ne postoji novo normalno, nego postoji normalno i postoji novo nenormalno. Zašto su oni to tako radili? Htjeli su vam na stražnja vrata ugurati u vašu podsvijest da sve što će se u budućnosti dešavati, da je to jednostavno okruženje i novi način života s kojim ćete se vi morati saživjeti i s kojim ćete se morati pomiriti. Znači, teška je floskula, prevara i pila naopako kad vam neko govori da zbog ovog ili onog ćete vi živjeti kako ste nekad živjeli. Ne, to je 1/1 netočno i to se nikada neće desiti, osim ako se svako od nas ne potrudi maksimalno da samim svojim angažmanom i da se svi skupa ujedinimo oko iste ideje i da vratimo stari normalni, odnosno jedini normalni život kakav smo živjeli do pojave ove histerije. Sam izraz novo normalno stavlja njih koji govore da će kad se ovo ili ono napravi, da će sve biti normalan život, sami iz sebe rade budale, odnosno sami sebi skaču u usta. Izraz novo normalno znači nešto što će postati normalno i više se nikad neće vraćati na staro. To se ne zove privremeno normalno, nego se zove novo normalno. I ti isti koji su plasirali te izraze vam prodaju priče za malu djecu da kad samo napravite ovo, samo da ovo i ono, i sve će biti kao prije. Ne, nije istina. Nikad neće biti kao prije ako se svi skupa maksimalno ne potrudimo i ujedinimo da se izborimo protiv ovog bezočnog napada na ljudsku vrstu i ljudske slobode i da vratimo život kakav smo živjeli nekad. Neki dan u 2 navrata sam snimio video i govorio o potvrdama za slobodno kretanje koje će generirati ove aplikacije na mobitelu. Evo, neke države već najavljuju sa najviših pozicija da bi to trebalo što prije uvesti, znači da to nije toliko daleko. Dominic Raab, ministar vanjskih poslova Velike Britanije, kaže da bi što je moguće prije trebalo uvesti takve kodove, odnosno propusnice za kretanje i ulazak u pubove i dućane. Znači, pubove i dućane, što znači da onaj koji to neće imati, da će mu biti zabranjen ulaz u takve ustanove. A što je dio plana za cijeli svijet. Oporba se protivila kao usplahirila britanska na te njegove najave, ali to je isto dio igrokaza i dio priče. Premijer Izraela traži da se uvede što prije isti takvi kodovi, odnosno propusnice, za sve ustanove osim za supermarkete i ljekarne. Ali naravno svjestan je da to pravno, i kako sam rekao, da bi ispod 50% ljudi koji će to napraviti to bio metak u čelu, ali samo pripreme, medijske i PR-ovske pripreme i polako će to preći na teren, a objasnit ću vam i na koji način. Onda se nadovezao i rekao da će za sve ustanove trebati imati svaka osoba ako se želi kretati, osim za ljekarne i supermarkete,
potvrdu o testu, o testiranju, ne stariji od 48 sati, koju će platiti o vlastitom trošku. Znači, u mjesec dana vi ćete trebati se testirati svakih 48 sati o vlastitom trošku, kako bi se mogli slobodno kretati po svijetu i vlastitom životu. Zanimljivo, jel da? Na taj način vjerojatno će ta testiranja biti enormno skupa i na taj način kad vi to zbrojite u cijelom mjesecu koliko vama to puta treba da bi se mogli kretati, žele vas prisiliti da napravite to na što žele prisiliti, a to znači primiti vodsko. Oba dva ova članka u kojima pričam stavit ću vam u opis videa kako bi sami mogli pročitati i datume kad su objavljeni i članke koji o tome govore. Rekao sam da prije nekih dan da će tehnološki to moći na cijelom svijetu zaživjeti tek 2025. godine, to sam mislio u digitalnom obliku i za cijeli svijet. Neke zemlje već danas imaju 5G mrežu i pitanje je trenutka i mjeseca kada će to kod njih zaživjeti. Međutim, u onim državama koje još ne mogu to digitalno sprovesti, nemojte misliti da je to daleko. Tražit će se potvrde QR koda koji ćete dobiti isprintane na papiru i koje će uređaj gdje ćete vi prolaziti, očitavati i provjeravati u kakvom ste vi statusu. Isto tako postoje smart card, pametne kartice koje će isto tako moći na neki način pratiti takve stvari i to što oni žele. Tako da kad pričamo o 2025. godini, mislim na cijeli svijet i na digitalni oblik i na kompletnu primjenu, znači 100% implementaciju, primjenu toga, a budite uvjereni da će se ovim početnim fazama takve stvari vrlo brzo početi primjenjivati, tako da još jedanput pozivam, jedino kako se može vratiti način života kako smo do sada živjeli, odnosno jedino normalno je na taj način da svi maksimalno krenu raditi, informirati i poznate i nepoznate na sve moguće načine. Onog trenutka kada dobijemo informativni rat, ne možemo ga dobiti, ali možemo napraviti jednu bitnu prevagu, tog trenutka možemo se ujediniti oko nekakve ideje i još dati gas više i promjenom kolektivne svijesti većeg broja ljudi možda promijeniti situaciju u korist jedinog normalnog, odnosno starog normalnog. Toliko od mene za danas, lijepo vas sve pozdravljam i bok.